voljeni bato, ti ne nestade nego među nama ostade. Koračamo tvojim utrtim stazama, da te ne iznevjerimo i ne izgubimo tvoju zvijezdu vodilju. Svojim tijelom pomjerio si vrata svjetlosti koja nas kradomicu osvjetljava, a sada će sav igman i bjelažnica grunuti kroz taj uzani otvor da širom prokriče put ka svjetlosti tvojoj i našoj djeci. Moja da ga poljubi majka još jednom. Poslije Čede ostaju supruga Vesna, čerka Sanja i sin Teo, koji će u sebi nositi njegov duh i strpljivo svojim dijelom utirati put odavde do vječnosti.